zdrava ekipica, kako smo? Evo nas u novom videu. Nisam imala u planu snimiti. snimit, međutim, totalno mi je fora cijela tema, tako da sam odlučila snimiti jedan kviki. Ovaj, naime, krajem ovog mjeseca će se desiti jedna trostruka konjukcija Urana, Marsa i sjevernog mjesečevog čura u Biku. Um, ta Trostruka konjukcija na tom stupnju bika otprilike. Se dogodila zadnji puta 324. godine prije krista. Znači, prije jako, jako, jako puno vremena. Um, što se tad dešavalo u povijesti? Pa to je bio, ajmo reći, period um, Aleksandra Velikog koji je umro, poginuo, šta god, nestao godinu dana nakon ove konjukcije i na neki način je ta konjukcija zapravo pokrenula označila je završetak i početak jedne ere i početak druge ere. I označila je početak nekakvog tog preklapanja doba. Znači, od smrti Aleksandra Velikog pa do uspostave Rimskog carstva desio se jedan, ajmo reći, među period završetka Grčke i početka Rima. E, što je također zanimljivo, nakon njegove smrti kreće potpuni kaos koji je na kraju i doveo do, do pada tog carstva. E, I vlast je u biti podijeljena na, na četiri vladara ili ti četiri bloka, što naravno nije funkcioniralo i dovelo je do kraja. E sad, što je tu zanimljivo? I po čemu mi vidimo ovaj kroz astrologiju um, humorističnost tvorca, <laughs> koji nam to tako lijepo pokazuje kroz as astrologiju. Naime, ne znam da li znate, ali o, u, nazad možda mjesec dana bili su veliki nemiri u Makedoniji. Naime, pravno se rješa, rješta, rješava e, pitanje imena Makedonije i Aleksandra Velikog. I svega toga. Znači, rješava se pravno nešto što je staro preko 2000 godina. Mislim meni je to fascinantno. Tako da eto, e, meni je to zanimljiva poveznica. E sad. Um, pošto mi možemo samo iz povijesti, mislim pitanje je koliko je toga točnog u povijesti. I, ali ajmo reći da je. Mi samo možemo naslutiti otprilike šta ovako velika ta uh, uh, konjunkcija između tri planete, odnosno konfiguracija toga, uh, šta ona otprilike može donijeti u ovome dobu. Um, dakle, definitivno mi jesmo u nekakvom međuprostoru, limbu, između dva svijeta, starog i novog. Sad, koliko će to trajati, to stvarno nitko ne može znati. Um, e sad, pojedinačno se mogu raštlani. Znači, naravno da je bilo... Uh, ove planete su već bile u ovim pozicijama i moguće je to ispratiti i povući određenu paralelu od prilike u kom smjeru bi mogla ići ova sada trostruka konjukcija. Naime, bik je znak koji se bavi zemljom, resursima, svime materijalnim um, financijama i tako dalje. Znači, veže se ovim svim um, pa mogu reći egzistencijalnim, materijalnim uh, potrebama i čimbenicima naših života. Uh, Uran u Biku je zadnji puta bio 1930-ih. I to valjda svi znate šta se dešavalo tada. Znači su, desile su se enormne Promjene i u politici, i u ekonomiji, u, u, u tehnologiji u svemu. Znači, krenula je ova neka visoko tehnološka era. Um, kada pogledate sve tehnologije velike koje mi danas poznajemo, koju god da taknete, ona ima neki svoj korijen u Drugom svjetskom ratu, odnosno, u tom periodu od nekakvih 30-ih pa do 5 i tako dalje. Na primjer, u tom periodu je e, napravljena i e, otkrivena nuklearna e, fisija mislim da 1938. A to je isto bio utjecaj e, urana. Jer uran ima zadatak e, srušiti sve apsurdne i nevaljale strukture Sato, koje su pod Saturnovom ovlašću. Dakle, najbolji način uništavanja struktura je tehnologijom. I to vidimo zadnjih godina pojačano u svim aspektima svog života. Drugo, druga važna pozicija u ovoj konfiguraciji je Rahu ili sjeverni mjesečev čvor u Biku, koji je zadnji put u ovoj poziciji bio Početkom 2000. ih I to je era e, znači ekspanzije interneta i, i e, e, od tad, znači do danas kad pogledamo taj period, mi smo valjda 80% svog e, života preselili online na internetsku mrežu. To je period u kojem su započele društvene mreže, MySpace i sve one druge koje su bile preteča Facebooka i tako dalje. Društvene mreže kao ideja, kao e, tehnologija, kao trend, e, mislim da ide s kraju i da mi u narednom periodu možemo očekivati neke nove e, priče, neke nove tehnologije, neke nove trendove. E sad, u ovoj priči imamo i trećeg ovog igrača, a to je Mars, koji e, zapravo e, je nekakva... Pa poveznica u biti koja sklapa ovaj sjeverni čvor i uran u jednu priču koja je um, Na neki način taj Mars pomaže da sve te promjene budu uh, lakše implementirane i um, da pomogne spuštanje u samoj materiji. Znači, Mars je... Um, ne mogu reći da je poveznica, nego naprosto jedna energija bliža nama. Dakle, sam uran kao uran, da, on će radit na kolektiv veliku stvar, ali izvana. A Mars, jer uran je mm, evoluirani Mars, a uran je ipak nešto što će spojiti to nešto izvanjsko sa područjem naše zemlje. Znači, zato su takve te kombinacije koje imaju bliže i dalje planete, vrlo jake. Um, ko preživi prišaće. <laughs> Mislim, šalim se. Nije to nešto što se dešava instantno. Uh, to više takve promjene uh, donose neke druge planete i konfiguracije. Ovo je više pitanje uh, evolucijsko. Znači, to su neke promjene uh, na koje mi ne možemo utjecati, znači izbjeći ih da se ne dese, jer očito su naše strukture pogrešne. Odnosno, ovakve nam konfiguracije jake pokazuju sve ono što je trul u sistemu, iako je sistem trul, one imaju snagu da taj sistem sruše. Pošto je sistem energetsko jedno ogromno biće, potrebna je ogromna energija koja bi tome stala na kraj i napravila određene izmjene. Um, što se tiče naših privatnih života, svakako će utjecati na ljude koji imaju uh, jake pozicije, planete ili nekakve točke u biku, škorpionu, uh, lavu, vodenjaku. Također, uh, ljudi koji imaju um, prelazak planeta preko svojih ovih sad koje idu tranzitne, preko natalnih na pozicijama, na primjer ako je vaš ne znam Saturn u biku otprilike, mislim i to utječe na cijeli znak, ali što je bliže toj samoj konfiguraciji utjecaj će biti jači ili na vašem Marsu ili ne znam ko ima na primjer povratak natalnog urana ili Uran mu je, na primjer u škorpionu u opoziciji natalni na ovu konfiguraciju znači to su sve ljudi koji će jače osjetiti ovaj tranzit odnosno konfiguraciju e sad kako će se to u našim životima manifestirati? ja stvarno ne znam zato što ovo je zaista ono jaka izuzetno jaka i silovita energija ja pretpostavljam da će kao i na većoj, u većoj e, slici e, porušiti sve strukture koje ne valjaju u određenom aspektu života morate znati koja vam je e, kuća bik. meni je na primjer druga kuća e, i to znam da će mi znači preokrenuti ja više neću voditi isti e, život što se tiče materijalne sfere u narednih 18 godina i kao što je bilo do sad, jer mi ovo direktno utiče na drugu kuću. E sad, ako vam je šesta kuća, to su vam nekakve dnevne rutine i zdravlje. Onda, ne znam, sedma kuća, brak i odnosi, ne, poslovni i to. Deseta kuća, karijera um, i tako dalje i tako dalje. Znači, ide to po kućama, sve zavisi gdje vam je polje bika, gdje će vam u kojem na kojem dijelu pozornice će vam se odigrati i manifestirati ove promjene. Također uvijek kad je uran u igri možemo vidjeti nagle, silovite, nepredvidive događaje koji naprosto ih moraš prihvati. Ako ih ne prihvatiš, ono, izludit ćeš. To su tipa, evo, konkretno jedan od njih je, na primjer, potres, požar, znači nekakve nepogode koje se dese odjednom i ono, poruša sve. Znači toga tipa nekakve događaje možemo zaista očekivati. Um, također mislim da ljudi koji su se jako drže koji su izuzetno saturnovski tipovi znači da vole rad strukturu koji nisu navikli plivati u burnim vodama i ono šta mi živo da ja tako igram, mislim da ukoliko oni imaju te neke pozicije gdje će im odigrati jako energija ove konfiguracije, ne bi baš bilo dobro. Zato što su Uran i, i, i Saturn u vječitom uh, srazu i, i borbi i zapravo energije koje se međusobno uh, imaju tendenciju da unište jedan drugu. Tako da, ako ste Saturnovski tip i zadesi vas uh, energija ove trostruke konjukcije, što ćete vi biti uh, više uh, uranjati u nekakav svoj uranovski aspekt bića, odnosno biti fleksibilni za promjene i više u tipu go with the flow, to će vam biti lakše. <laughs> Tako da, eto... Um, ja sam jako uzbuđena. <laughs> Pošto živimo, ja ne znam, mislim ljudi koji ne prate astrologiju i te neke stvari nisu ni svjesni u kakvom mi periodu živimo, tako da propuštaju ovaj sve te neke zanimljive stvari koje su Al dobro, mislim, svako ima svoje zadovoljstvo. Neko voli astrologiju i promatranje ovih nekih priča, neko gleda telku i tako. svako ima svoje. U svakom slučaju, ako ste netko tko voli ovakve stvari, mislim da će vam naredni period biti ono hrana za dušu i zabava za, za um. Tako da vidjet ćemo, vidjet ćemo. Um, ja smatram da na globalnom planu nam slijede izuzetni potresi. Čak bi se i moglo ponoviti ovo i od Aleksandra Velikog da svijet ode u naprosto dva ili više blokova, odnosno da se sila moći koja je sada u jednom ili dva centra najviše raspodijeli možda na četiri. E sad, hoće li to dovesti do kaosa i propada kao, propadanja carstva kao u vrijeme to antike? Ne znam, u svakom slučaju nije isključeno da se tako nešto desi u periodu koji je pred nama. Eto. Nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao.